dobar dan, svega hvala vam na, na dolazku na ovu konferenciju. Posljednjih dana i tjedana vlada i premijer Plenković se razmeću mjerama pomoći građanima i gospodarstvu nošenju sa krizom i poskupljenjima. Ono što je zabrinjavajuće je da vlada sustavno ignorira jednu veliku skupinu naših građana koje treba pomoć. Naime, među stotinama tisuća naših sugrađana koji već žive na rubu siromaštva, posebno se ističe jedna skupina koja je već sada postala, kako sam i rekao, sustavno ignorirana. Radi se o 250 000 naših građana čiji su računi blokirani, na koje nitko ne misli, koji su okrutno ostavljeni na milost i nemilost inflacije i ekonomskog tsunamija kojima se ne nadire kraj. Već sam ranije upozoravao na ovaj problem, zapravo već jedno 4-5 puta, slao otvorena pisma predsjedniku vlade, govorio o tome u Saboru, no sve to očito nije dovoljno da se vlada pokrene. Posebno brine činjenica da je broj građana čiji su računi dugotrajni u blokadi, dakle dulje od godinu dana, u stalnom porastu. Pa je tako broj blokiranih potrošača dugotrajne blokade na dan 31.12.2020. bio 159 000, 31.12.2021. 175 000, a krajem travnja 2022. 181 000. Dakle, ukupno 75% blokiranih su se dugotrajno blokirani potrošači. Radi se o ljudima koji, dakle, iz raznih razloga neće biti u stanju se brzo financijski konsolidirati. Preživjeti moraju od iznosa kojim se isplaćuje na zaštićeni račun. Međutim, mnogi blokirani nemaju plaće, pa žive od primitaka koje su zaštićene od ovrhe, poput doplatka za djecu, invalidnine i sl. Kada ovome svemu dodamo još činjenicu da različite agencije otkupljuju dugovanja i nemoralnim, rekao bih i grubno zakonitim radnjama tjeraju ljude u dužničko ropstvo, situacija blokiranih još je gora. Već mi se mjesecima javljaju građani koji su postali žrtve modernog robovlasništva. Pričaju mi svoje tužne priče i ističu kako se nikako iz dužničkog ropstva ne mogu izvući bez pomoći, te kako ih je najviše zapravo pogodila inflacija. Plaćući zaključuju da jedino što će ostaviti svoje djeci nasljeđe su dugovi. Nitko od tih ljudi ne bježi od svog duga. Žele ga vratiti, ali ovakvim lihvarskim žmikanjem ga nikada neće vratiti. U periodu galopirajuće inflacije, to je već izuzetno ugroženoj skupini građana, krpanje kraja s krajem ubrzano postaje nemoguća misija. Upravo zbog toga apeliram na vladu još jedanput po neznamišljeni koji put da pomogne blokiranu. Kako ne bi sve ostalo samo na apelu, evo, mi socijaldemokrati ili ja se tu nešto pričam, postoje tri mjere koje bi brzo i jednostavno mogle pomoći blokiranima. Naravno, oni zahtijevaju i promjenu zakona, ali gdje postoji volja, postoji način, to smo više puta vidjeli. Prva mjera je povećati iznos plaća, odnosno mirovine koje zaštićemo od ovih. Drugo je proširiti broj primitaka izuzetih od ovih. I treće, možda i najvažnije, promijeniti redoslijed naplate duga. Znači, prvo otplata glavnice, a onda otplata kamata, a ne obrnuto kao što je do sada slučaj, kako bi se izbjeglo dužničko ropstvo blokiranih. Jer mnogi nisu u stanju otplatiti ni mjesečnu kamatu, a onda kamata i dalje raste i zapravo su začarani u krug iz kojeg nikad neće izaći. Zato pozivam vladu i premijera da to hitno učine i pomogne ljudima. I evo s ovog mjesta kažem, Andrej, ne budi super hik, nemoj pomagati samo bogatima i tajkunima, pomozi i onima kojima je pomoć stvarno potrebna. S druge strane, Plenkovićeva vlada, dok ne pomože onima kojima je potrebno, voli mijenjati stvari koje dobro funkcioniraju. Naime, ovo nije trebala biti tema, ali jednostavno ne mogu ne reći da me šokirala namjera vlade da se planinarski domovi predaju županijama, odnosno javnim ustanovama na upravljanje. Naime, prema prijedlogu novog zakona o nekretninama i pokretninama u vlasništvu RH, planinarski domovi smješteni na državnim i županijskim zemljištima dali bi se na upravljanje javnim ustanovama i županijama, bez ikakvih ingerencija planinarskih društava i Hrvatskog planinarskog saveza. Iako su planinari i društva jedini koji su se protekli 70 ljeća brinuli u tim objektima, a nerijetko su ih i sami izgradili. Od 100 planinarskih domova i kuća, nešto manje od pola njih je na državnom zemljištu, dakle u nacionalnim parkovima ili parkovima u prirodi. Od 47 planinarskih domova i kuća koje se nalaze na zemljištu u vlasništvu RH, njih 46 formalno ili neformalno je pod upravom planinarske udruge, članica Hrvatskog planinarskog saveza. 70 godina je sustav gospodarenja istim savršeno funkcionirao.
Zato je valjda normalno da to sada želimo mijenjati. Pitam se za čiji interes ili korist, jer sigurno ne ide na korist planinara i drugih zaljubljenika.